Od 25. do 30. listopada održavao se 26. Međunarodni festival dokumentarnog filma u Jihlavi, na kojem je u svim programima prikazano više od 300 dokumentaraca. U Češkoj je hrvatska dokumentaristika bila zastupljena s 3 filma, dok su se Dezerteri, novi dokumentarac Damira Markovine, natjecali u glavnom programu Opus Bonum. Isti je film upravo u Češkoj ostvario svoju svjetsku premijeru, a u Jihlavi je dobio nagradu za najbolji dokumentarni film središnje i istočne Europe. Suočiti se s prošlošću je bolno, ali neophodno. Ovaj sirovi, ali delikatno konstruirani film donosi tragove sjećanja i sukoba iz europske kolektivne povijesti. Obrazložio je žiri svoju odluku. Dezerteri donose priču o generaciji đaka Mostarske gimnazije Aleksa Šantić u Mostaru, raspršenih po svijetu u ratovima 90. godina prošlog stoljeća. Film je osvojio i nagradu za najbolji dizajn zvuka zbog slojevite konstrukcije zvuka prošlosti. Ovaj hibridni dokumentarni esej režirao i producirao Damir Markovina, direktor fotografije je bio Krešimir Štulina, montažerka Dora Slakoper, autor animacije Marko Tadić, skladateljica glazbe Manja Ristić, a oblikovatelj zvuka Miroslav Piškulić.